Kupovna cijena automobila je jedno, a cijena korištenja automobila nešto sasvim drugo. Na Flota konfiguratoru možete saznati ukupnu cijenu korištenja automobila. Odabrati automobil koji će najbolje odgovarati upravo vašim poslovnim potrebama danas nije nimalo lako. U pravoj poplavi modela, motora, opreme i ništa manje važno načina kupovine nije se lako snaći bez prave stručne pomoći. Flota konfigurator olakšati će vam ovaj posao i pomoći da na njega izgubite što manje dragocjenog vremena. Flota konfigurator jedinstvena je platforma u Hrvatskoj putem koje klijenti mogu konfigurirati uslugu korištenja automobila. Dakle, kroz Flota konfigurator klijenti mogu birati dvije razine usluge, Flota management i Flota poslovni najam i sukladno svojim potrebama u pogledu godišnje kilometraže i perioda birati automobile različitih marki. Prema realnim potrebama korištenja automobila u pogledu prijeđene kilometraže te izborom klase automobila, Flota konfigurator klijentu nudi više marki i modela vozila. Izabrana vozila klijent ubacuje u košaricu i tako formira ponudu za vlastiti vozni park. Nakon toga klijent može nastaviti komunikaciju sa Flota prodajnim timom i u kratkom vremenu zaključiti kupnju. Ovisno o tome koji ste automobil odabrali, koju opremu, koliko dugačak je period korištenja, odnosno koliko kilometara radite godišnje, Flota konfigurator izračunati će vam mjesečni trošak. Posebna vrijednost Flota konfiguratora je što za svaku izabranu opciju vozila, ugovorenu kilometražu i period korištenja, ponudi ukupnu cijenu posjedovanja automobila po prijeđenom kilometru. Klijentima su tako na jednom mjestu dostupne vrijedne informacije i alati koji mogu znatno doprinijeti optimizaciji ne samo u voznom parku, nego i u drugim sferama privatnog i poslovnog korištenja automobila. Flota management je zapravo usluga operativnog leasinga sa uključenim dodatnim uslugama flota servisa, zamjene guma i drugih usluga koje prate korištenje automobila, ali na bazi financiranja putem operativnog leasinga, dok je all-in poslovni najam cjelovita usluga dugoročnog najma automobila sa uključenim uslugama servisa, održavanja i osiguranja po jedinstvenoj cijeni za višegodišnje razdoblje, a sukladno ugovorenoj kilometraži od strane klijenta.